Ivo Kozarčanin pred kišu. Čuj žalostivi govor kiše u lišću javora u mraku. Ti, koji si sve izgubio, koga čekaš pod prozorom za kojim nikog nema? Kisne šešir zaboravljen na grani, džbun smilja tužno mlati vjetar. Ti, koji misliš da sve znaš, zar zbilja ne znaš da vrijeme već davno stoji na istom mjestu?